čast i poštenje i poštovanje ne samo Matici Hrvatskoj kao najstarijoj hrvatskoj kulturnoj instituciji, nego i njezinu predsjedniku, akademiku Stjepanu Stanoviću. Dopustite mi da ga pozdravim u svoje i vaše ime. Dobro nam došli, akademiče Damjanović u Dubrovnik. I od srca sam vam zahvalna što se danas iz snježnog Zagreba preko zametene Like uspjeli autom doći do Dubrovnika i biti ovdje večeras s nama na ovom predavanju za koje slobodno možemo reći da je jedno povijesno predavanje. Pozdravljam u publici također sve vas. Želim istaknuti da je među nama glavni dubrovački imam Salka Nefendija Kerić. Pa je tu umirovljeni parok Srpske pravoslavne crkve, otac Slavko Zorica. Tu je među nama i glavni vikar Dubrovačke biskupije, don Hrvoje, kojeg također srdačno pozdravljam. Ono što me najviše razveselilo, nemojte se ljutiti večeras kad sam ušla ovdje, to je ovaj veliki broj mladih ljudi. Zahvaljujem od srca direktorima škola koje su se angažirali u tom smislu. Zahvaljujem njihovim profesorima, a posebno zahvaljujem vam koji ste imali intelektualne i domoljubne znatiželje doći na ovo večerašnje predavanje. Ja bih vas samo zamolila da to ne ostane samo na ovoj večeri koja je izuzetna sama po sebi, nego da vas viđamo češće na ovim našim susretima, na našim promocijama, na našim predavanjima, jer Matica Hrvatska uza sav svoj dragovoljni angažman, u silnu energiju koja se okreće unutar nje, bez vas, bez vaše mladosti, bez vaše energije, bez vaše snage, bez vaše invencije, nema velikog smisla. Eto, pozdravljam vas još jednom i zahvaljujem. Sada bi trebalo reći nekoliko riječi o našem predavaču koji vi svi i više nego dobro poznajete. Ali ja ću ipak se držati običaja i reći ću samo nekoliko kratkih biografskih crtica koje su vam vjerojatno i poznate. Dakle, predsjednik Matice Hrvatske, akademik Stjepan Damjanović, je Slavonac, rođen u jednom malom gradiću koji se zove Strizivojna. Na desetak i nešto više kilometara od Đakova i možda nešto malo više do Vinkovaca prema Slavonskom Brodovića, tako sam ga ja locirao da ga mogu naći na karti, Crnovici, koji še nije jača strana. Akademik Damjanović je otišao na studij u Zagreb, studirao je na Filozofskom fakultetu južnoslavenske jezike i književnosti i ruski jezik i književnost. I nakon što je diplomirao, ostao je na Filozofskom fakultetu kao predavač, kasnije naravno i kao redovni profesor, a po struci je i po srcu i po znanju i po svojoj aktivnosti znanstvenoj i predavačkoj je lingvist, filolog, čovjek koji je tijekom svog radnog vijeka sve do mirovine predavajući na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, ali istodobno i držeći predavanja diljem Europe, govorio o glagolici, o staroslavenskom jeziku, o praslavenskom jeziku, o starohrvatskom jeziku. Dakle, to mi se učinilo da će zainteresirati i vas, jer evo, nisam imala krivo, jer glagolica kao pismo nije samo liturgijskog značaja. Glagolica je puno više bila u povijesti ovoga naroda i u njegovoj sadašnjosti. Glagolica je bila pismo koje su pisani i statuti, i zakonici, i oporuke. Glagolica je pismo
kojom je napisana dobrim dijelom i hrvatska srednjovjekovna književnost, hrvatska apokrifna književnost. Glagolica je konačno jedna baza dobra iz koje je nastala bogata i raskošna hrvatska renesansna književnost. Međutim, ja ipak prepuštam mikrofon pravom stručnjaku za ove stvari. Gospodine i gospodo, kao što je predsjednica Matična Ogranka u Dubrovniku rekla, tema našeg večerašnjeg druženja je glagoljična sastavnica hrvatske kulture. Kad bismo imali mogućnost da na nekom velikom izložbenom prostoru izložite sve ono što su Hrvati napisali od vremena kada su doselili na svoje sadašnje prostore, pa do kraja 15. stoljeća, trebali bismo dvije takve velike prostorije. U jednoj bi bili tekstovi na latinskom jeziku, među njima i oni koji su Hrvati zatekli i oni koji su sami napisali. A u drugom prostoru bili bi tekstovi napisani na hrvatskim jezičnim idiomima i na staroslavenskom, starocrkveno-slavenskom jeziku, te na zanimljivim mješavinama hrvatskih sustava i toga najstarijeg slavenskog književnog jezika. Neću se baviti večeras ovom, nazovimo je, latinskom izložbom. Reći ću samo da je naša filologija ustanovila vrlo zanimljive veze između hrvatskog latiniteta i tekstova pisanih na hrvatskim jezičnim idiomima. Spomenut ću da se po broju latinskih tekstova i onih u kamenu i onih na pergameni i papiru s Hrvatima mogu mjeriti samo Poljaci i da mnogi, ne samo hrvatski povjesničari, nastoje utvrditi koji su sve razlozi uvjetovali takvo bogatstvo, osobito kamenih spomenika s latinskim tekstovima. Spomenut ću kao zanimljivost i to da je Hrvatski sabor zadnji europski parlament na kome se govorilo latinski, i reći ću da se ne slažem s onima koji u tome vide našu tobože urođenu sklonost konzervativnim rješenjima. Naprotiv, bilo je to mudro političko ponašanje u kojemu je latinski čuvao mjesto hrvatskom, jer bi ranije uklanjanje latinskoga otvorilo mjesto njemačkom ili mađarskom. U ovoj drugoj zamišljenoj sobi, u kojoj bi bili tekstovi na hrvatskom i na staroslavenskom, odmah bismo uočili da su pisani na tri pisma. U 10. i 11. stoljeću imamo samo glagoljične tekstove, to jest iz 10. stoljeća nemamo sačuvanih glagoljičnih tekstova, ali imamo sigurnih povijesnih dokaza, prvenstveno su to papinska pisma, koji govore da je glagoljičnih tekstova bilo, pape protestiraju protiv njih. U naredna dva stoljeća, dakle u 12. i 13. imamo glagoličnih i ćiriličnih tekstova, a u 14. i 15. pisu tekstovi pisani i glagoljicom, i ćirilicom, i latinicom, pa se stoga često govori o tropismenoj hrvatskoj srednjovjekovnoj kulturi. Iz ovoga rasporeda po stoljećima koji sam opisao, važno je za povijest hrvatske pisane kulture uočiti dvije činjenice. Prva, kroz svih 6 stoljeća provlači se samo jedno pismo, glagoljica. Druga, važno je uočiti da se prvo ozbiljnije bilježenje hrvatskoga jezika latinicom događa tek u 14. stoljeću, ali ne smijemo ne uočiti da je tekstova pisanih latinicom bilo i mnogo prije, no oni bilježe latinski jezik. Pa činjenica da se latinicom pisani i tekstovi na hrvatskom i oni hrvatskog latiniteta igrat će važnu ulogu u tome da će latinica još u ranom novovjekovlju postati opće hrvatskim pismom. No, poštujući naslov izlaganja, vratit ćemo se stoljećima od 10. do 16. i ponoviti da u bilježenju hrvatskoga i staroslavenskoga jezika snažno prevladava glagoljica. I starošću, i brojnošću, i vrlo važnom činjenicom da se za neke stare hrvatske ćirilične i stare latinične tekstove može dokazati da su prepisani iz još starijih glagoljičnih. Podsjetit ću vas da je simbolični početak naše pismenosti Bašćanska ploča pisana glagoljicom, da je naš najstariji zakonik Vinodolski pisan glagoljicom, da je naša prva tiskana knjiga Misal po zakonu Rimskog dvora iz 1483. otisnut glagoljicom, da su od 9 hrvatskih inkunabula 6 glagoljične, da su najstarije naše početnice glagoljične itd.
Može se mirno reći da bez glagoličnih tekstova ne možemo ozbiljno govoriti o procesima koje zovemo povijest hrvatske književnosti ili povijest hrvatskoga jezika.